O, što ima, brate, dobro. Jeste se zalepili za Milić, da biste potpisali inicijativu? Ja ću. Mogu da pročitam? To, mogu ti vidjeti. E, ovo je On je odvojio svjetovnu i duhovnu vlast u Crnoj Gori. Matični ne znam na pamet. A vjerujem da ćete me naći pa ću vam upisati. Evo, uspjela je akcija. Hvala.